Dobro, evo ja pozdravljam sve sudionike projekta i Twinning projekta Formula za razvoj životnih vještina. Evo danas smo zajedno da čujemo našeg predavača. Imamo još čast, osim predavača, imamo još jednog gosta koji je gost slušač. Inače kolegica Sanja Fabac je naš suradnik na projektima već dugo godina, a danas je zamolila da kao gost slušač da bude s nama, pa evo pozdravljam Sanju i sve ostale koordinatore, da kažem redom, samo da nabrojim škole, iz osnovne škole su učitelji, učenike i koordinatoricu, koordinatorice i učenike iz 3., 4., 5. gimnazije Split, srednje škole Antun Matijašević Karamaneo Vis i učenike i profesore iz gimnazije dr. Mate Ujevića. I sad ću samo kratko nešto o našem predavaču, što sam mogla najkraće, da ne gubimo vrijeme. Znači, naš današnji gost predavač je profesor doktor znanosti koji radi kao redovni profesor na Veterinarskom fakultetu Sveučilišta u Zagrebu, na Zavodu za mikrobiologiju i zarazne bolesti s klinikom, voditelj i suradnik na većem broju nacionalnih i međunarodnih znanstvenih projekata, dobitnik je nagrade Akademije medicinskih znanosti Hrvatske Borislav Nakić za najbolji znanstveni rad mladog autora u području biomedicinskih znanosti, redoviti je član Akademije medicinskih znanosti Hrvatske i član suradnik Hrvatske akademije znanosti i umjetnosti 2020. godine. Ovo sam, profesore, najkraće što sam mogla. Ako sam nešto preskočila, mislim da ima toga puno, ispričavam se, evo, dajem vam riječ. Evo, hvala. Ako možete mi samo omogućiti da podijelim ekran, da možemo prezentirati. Evo, jesam. Dobro. I sada da vidimo. Vidite, nadam se, prezentaciju? Da. Ok, super. Zaboravili ste najvažnije, ali sam ja stavio sliku i ponosni učenik gimnazije dr. Mate Ujević u Imotskom, bivši, istina Bog, ali i dalje to vučem. Tako se priliku da stavim sve svoje obrazovne institucije, tu što vidite, znači od moje osnovne škole i naše gimnazije pa do Veterinarskog fakulteta s kojeg dolazim. Prvo, evo, zahvaljujem se na pozivu, zahvaljujem se na ovoj prilici i pokušat ću vam dosta toga reći u relativno kratkom vremenu, koliko smo već ograničeni s vremenom. Znači, prije svega upoznati vaše učenike i naravno nastavnike sa konceptom jednog zdravlja, nešto što je dosta aktualno, objasniti ulogu veterinara u toj cijeloj priči, a malo ću se dotaknuti, ukoliko bude vremena, nadam se da će biti, uopće pojave tih nekih novih bolesti koje zaokupljaju javnost u posljednjih nekoliko godina, na kraju krajeva koje su nam i obilježavale život. Informacije nove generacije najlakše skupljaju, što kažu, s Google-a, znam, ja imam 2 takve kući, tako da evo ja ću isto početi s tim i kad bi sad vaši učenici tražili u Google nekakve informacije o jednom zdravlju, što je naslov ovog predavanja, najbolji put bi bio da krenu preko Svjetske zdravstvene organizacije i tamo bi našli jednu vrlo jednostavnu definiciju o čemu se uopće radi. Znači, radi se o jednom novom pristupu koji podrazumijeva razvoj programa, zakonske okvire, istraživanja koja provode stručnjaci različitih struka sa zajedničkim ciljem da osiguraju javno zdravlje. Zdravlje znači svih, što uključuje tu suživot i shvaćanje cjelovitosti i isprepletenosti suživota ljudi, životinja i naravno utjecaj okoliša. I to je ono što je sve važnije i to je ono što prepoznaju sve relevantne svjetske organizacije. Znači, ovdje vidite da su oni napisali jedan dokument, odnosno plan, kako to provoditi u sljedećem razdoblju, koje potpisuju i Svjetska zdravstvena organizacija, Organizacija zdravlja životinja, Ujedinjeni narodi, kao i Organizacija za hranu i poljoprivredu. Dakle, govorimo o nekakvoj najvišoj razini prepoznatosti ove inicijative. A zašto? Zato jer je prepoznati problem. S čim se uopće bavi? Koje je područje primjene pristupa jednog zdravlja? Ovdje imate nabrojano, to je sigurnost hrane, nadziranje i suzbijanje zoonoza, dakle zoonoza, bolesti koje se prirodno prenose sa životinja na ljude, laboratorijska dijagnostika, pa onda neke zanemarene zarazne bolesti, očuvanje okoliša, te završno antimikrobna rezistencija. To su znači nekakva ključna područja. I sad se postavlja prvo pitanje, ja držim vama predavanje o tome, vidjeli ste sve svjetske organizacije su
zajednički donijele dokument i plan provedbe toga. Da li je to novi pristup, da li su ovo neki novi pojmovi koje ljudi prepoznaju kao rizične? Ajmo vidjeti po redu. Kad govorimo o sigurnosti hrane, znači onaj dio da smo sigurni da nećemo se zaraziti s nečim hranom, imati posljedice od toga, to je nešto što se svakodnevno provodi, međutim, ako govorimo o nekakvom izvoru toga, u principu kad su ljudi otkrili vatru i shvatili da pečenjem hrane smanjuju mogućnost da imaju poslije nekakvih problema, možemo reći da od tada već postoji nekakva svijest o sigurnosti hrane. I slična je situacija sa suzbijanjem zoonoza, dakle tih bolesti koje su zajedničke životinjama i ljudima, jer oni postoje od kad je i suživota ljudi i životinja, znači de facto oduvijek, pa i svijest o njima možemo reći da postoji ako govorimo o nekakvim prvim zapisima, ukoliko to možemo zvati dokumentiranim zapisima. Možemo se vratiti doslovce do Biblije i egipatskog 5. i 6. zla, gdje se opisuju bolesti ljudi, gdje se opisuju bolesti vrlo slične životinja sa sličnim kožnim promjenama, i danas, s aspekta današnje znanosti, smatramo da u principu se radilo o bedrenici. Znači o istoj bolesti koja je primjerice prije godinu i par mjeseci, znači pretprošlo ljeto, obilježila isto sezonu, pa i po medijima je dosta bilo jer se pojavila na Lonjskom polju sa oboljenjima, uginućima životinja, s oboljenjima ljudi. Znači to je nešto što je bilo i nešto što se proteže do našeg vremena, a zasigurno će se nastaviti i dalje. Zapisi o zoonozama. Možemo otići isto tako u jako daleku povijest, znači prije jedno 4000 godina, gdje na ovakvim kamenim pločama su vrlo jasno napisana i utemeljena svijest ljudi o zoonozama, jer su tu propisane sankcije za ljude koji, ne kontroliravši svoje pse, dovedu do toga da neko oboli od bjesnoće. Znači ponovo govorimo o jednoj bolesti koja je postojala očito oduvijek, a s kojom se susrećemo. Kad govorimo o laboratorijskoj dijagnostici, to je nešto što je doista fascinantno u ovom trenutku koliko je razvijeno. Međutim, ni dijagnostika laboratorijska, pa čak ako gledati otkriće mikroorganizama, nije baš od jučer, govorimo o stotinama godina koje su protekle od otkrića prvog mikroorganizma, kao i svijest o zanemarenim zaraznim bolestima, znači onim koje se događaju negdje drugo, a koje nas mogu ugroziti. Možda najbolji primjer bolesti koja je promijenila svijet je krajem srednjeg vijeka pojava kuge koja se proširila iz jugoistočne Azije na cijelu Europu, u konačnici dovela do renesanse, do promjene cijeloga svijeta, znači indirektnim posljedicama širenja ove bolesti. Znači, zadnje, odnosno predzadnje što nam je ostalo je očuvanje okoliša. Tu ćemo ponovo par tisuća godina unatrag otići, jer sigurno vaši učenici gimnazijski iz filozofije su spominjali stoicizam, koji se temeljio u principu na motu da mora život biti u skladu s prirodom. Znači mi u principu govorimo o stvarima s kojima u suživotu smo cijelo vrijeme, a imamo jednu potpuno novu inicijativu. Ista je situacija i sa antimikrobnom rezistencijom, gdje od otkrića penicilina, kada se mislilo da smo spasili cijeli svijet i da je u principu gotova borba s mikroorganizmima, vrlo brzo smo shvatili da to baš i ne ide tako, a da ne ide nije ni neko čudo, jer kad pogledate evolucijski, bakterije su primjerice oko 1 milijardu godina na našem planetu, ljudi su nekih 200.000 i sada vam je to omjer kao da se oni za ovu utakmicu pripremaju u 24 sata, a mi jedva 18 sekundi, tako da tu smo poprilično u zaostatku i to je nešto što traje i što će biti izazovi u budućnosti. Znači, sva ta područja kojim se bavi jedno zdravlje, govorimo o stotinama ili čak tisućama godina da su ih ljudi svjesni, a ova inicijativa nakon, recimo, definiranja pojmova, možemo reći da započima prije niti 20 godina, 2004. godine, kada se postavlja tih 12 manhattanskih principa, od kojih se razvija u vrlo kratkom vremenu ova ideja, odnosno sada već je implementacija na globalnoj razini. Postavlja se uvijek pitanje zašto baš sada? Zašto se to sada događa? Zašto je to sada tako aktualno ako govorimo da su uzroci doista davno poznati? Jedan od njih je sigurno i spoznaja da 60% trenutno postojećih zaraznih bolesti ljudi potječu od životinja. Međutim, kao što sam ranije rekao, to i nije baš toliko novo. Ono što je novo,
a to je da u principu smo postali svjesni da 75% emergentnih, novih bolesti koje se pojavljuju poput covida, što je bio poput, evo sada afričke svinjske kuge, ako govorimo o životinjama, da u principu i u ljudi su podrijetlom od životinja i ono što je u principu u tome još značajnije, a to je da svake godine najmanje 5 takvih novih bolesti zaraznih ljudi nastaje. Znači mi imamo izrazitu porast broja i širenja takvih bolesti, to je jedan ogroman izazov kad gledate za cijelo čovječanstvo i gdje se događa po cijelom svijetu, apsolutno po cijelom svijetu se događa i to je nešto što predstavlja doista ugrozu cijeloj populaciji, znači na ovom našem malom planetu. Ono što je isto tako uočljivo da te bolesti u principu se intenziviraju njihovo pojavljivanje i geografsko širenje u zadnjih 60-70 godina. To je ono što je trend. Sada, imamo znači trend pojave tih novih bolesti koji je u uzlaznoj putanji. Zatim većina njih je zoonoza, tih koje se od životinja prenose na ljude. Po uzročnicima najveći porast je virusnih bolesti, a među njima onih vektorske bolesti su one koje se prenose insektima. Znači, i sada imamo vrlo jasne trendove. Uvijek kad postoje jasni trendovi, moraju postojati i razlozi, ali prije toga da pokušamo svijestiti koja je to razina problema s tim vektorskim bolestima. Znači, sada kad bi pitali vaše učenike koje bi bile najsmrtonosnije životinje na svijetu, vjerojatno bi se većina odlučila za nekakve velike divlje mačke, lavove, tigrove i ostalo. U ovom trenutku podaci iz 2016. kažu da definitivno čak smrtonosniji od čovjeka prema čovjeku su komarci koji su odgovorni godišnje za nekih cca 800.000 izravno, 800.000 umrlih ljudi, a za razliku od toga ove jako opasne životinje sa slike primjerice su odgovorne za 150. Znači mi govorimo o jednom trendu širenja takvih bolesti koji doista predstavlja ozbiljnu ugrozu i s čim se doista mora suočiti. Kako to izgleda u Hrvatskoj? U Hrvatskoj kad govorimo o ovom tipu bolesti koje se prenose insektima, negdje 50. i 60. godina je potvrđeno širenje krpeljnog encefalitisa, a sve ove kasnije nabrojane bolesti od kojih su boldano podebljane su one koje se pojavljuju u ljudi, a ove ostale su samo u životinja, u principu se pojavljuju u 2000. godine nadalje, od 2001. i kao što vidite to se jako intenzivira, tako da imamo pojavu denge groznice 2010. West Nile 12. u sutu virusa 2013. kad govorimo o ovim bolestima u ljudi, 16. je bilo problema u goveda s bolesti kvrgave kože, i iste godine Zika virusna infekcija, odnosno evo sada svjedočimo širenju afričke svinjske kuge. Znači što je zajedničko njima? Da su se pojavile u posljednjih 20 godina, da su sve virusne etiologije, da se sve ili primarno ili mogu uz ostale načine prenositi sa tim insektima, sa vektorima, i ono što želim ovdje istaknuti zajedničko im je da su opisane prije jako puno vremena, znači govorimo da je najmlađa od njih opisana 1959. kao jedna zajednička stvar i druga je da su se pojavljivale negdje na jako udaljenim mjestima, tisućama kilometara od nas, a sada su tu. Sada su prisutne i sada ugrožavaju zdravlje ljudi, odnosno zdravlje životinja. Znači imamo vrlo jasne trendove koji očito nezaustavljivo idu dalje i odgovor na to ide kroz taj princip jednog zdravlja. Na čemu se temelje uopće ti trendovi? Temelje se na nama, temelje se na razvoju društva ovakvom kakavo je danas i kako će se razvijati dalje, što naravno niko ne misli niti treba zaustavljati, ali razvoju društva koje i nije previše vodilo brigu o okolišu, o tom suživotu, u principu gdje u prostoru u kojem živimo, u uvjetima u kojim živimo, tako da tek sada postajemo svjesni u stvari do čega smo došli i shvaćamo da je vrijeme za doista brzu reakciju. Znači do čega smo mi došli? Došli smo do idealnih uvjeta za razvoj upravo ovakvih bolesti i pojavljivanje njihovo, jer ako gledate, ovo nažalost na našoj razini nacionalno nije slučaj, ali globalna populacija ljudi u posljednjih 100-tinjak godina raste geometrijskom progresijom. Samim tim mogućnost širenja zaraznih bolesti je enormno porasla i oni šire se sve lakše zato jer je veliki broj domaćina, veliki broj mogućih ljudi koji mogu biti inficirani u vrlo bliskom suživotu, što je najizraženije u velikim gradovima.
Nadalje, za sve te ljude potrebno je osigurati hranu, intenzivno držanje životinja da bi opskrbili ljude sa hranom životinjskog podrijetla podrazumijeva ovakva velike grupe životinja gdje ponovo mikroorganizmi imaju veliki broj domaćina, mogu prelaziti s jednog na drugi, prilagođavati se, a onda čak povremeno i sa životinja, ono što sam rekao što je karakteristično za zoonoze, prilagoditi se i prelasku na čovjeka koji je izložen takvoj velikoj količini novih mikroorganizama. Ono što sigurno doprinosi cijeloj ovoj priči je onaj doseg današnjeg čovječanstva, to je globalizacija prometa, jer vi doslovce nemate mjesta na kugli zemaljskoj koje nije u roku 24 sata povezano s nekim drugim i sad zamislite tu mogućnost za širenje zaraznih bolesti. Ovo su slike s aerodroma koje sigurno ste svi svjedočili tako nečemu i znači što u principu sada u ovakvoj jednoj populaciji ukoliko dođe do širenja zarazne bolesti ona je doslovce proširena po globusu u roku 24 sata. Uz to sve, znači govorimo i o transportu i robe i životinja i svega ostaloga. Kad govorimo o životinjama, onda se promijenio apsolutno i naš odnos prema njima, tako da imamo sve egzotičnije kućne ljubimce koje opet imaju svoje mikroorganizme, u sve bliskijem smo kontaktu s njima. Ovo gore lijevo nije problem jer je moja kćer sa zmijom, pa onda nemam problem sa autorskim pravima, kao i moj pas skroz lijevo. Znači, u principu mi tu imamo ponovo promjenu u načinu života i opet smo izloženi takvim uzročnicima, a mijenjamo i navike u hrani, možda ne baš ovako egzotično kao na ovim slikama, ali sve više se ide prema tome i svatko od nas kad razmisli je sigurno jeo indijsku, kinesku hranu, namirnice, pogledajte u trgovinama od kud potječu, znači one doslovce dolaze iz cijelog svijeta na naš stol, u naše hladnjake, a s njima se mogu prenijeti i mikroorganizmi, s njima se mogu u konačnici prenijeti i neki insekti koji eventualno ih nose. I ono što je nepobitna činjenica da je globalno zatopljenje sve veći i veći problem iz različitih aspekata, međutim ovdje kad govorimo, onda govorimo o problemu da ti uvjeti se povoljni stvaraju za širenje novih insekata koji nikad prije tu nisu živjeli. Tako primjerice imamo u Hrvatskoj 2013. prvi put je potvrđena jedna vrsta komarca Aedes japonicus, da bi u roku 5 godina se zbog toga što su pogodni uvjeti još sad za život proširila i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji, cijela kontinentalna Hrvatska do Istre. I sada, osim što je problem što je invazivna vrsta, dodatni je problem što svaki od tih insekata može prenositi određenu zaraznu bolest i sad se ostvaruje mogućnost da neke bolesti koje su se možda ranije pojavljivale po Africi mogu se širiti i u Hrvatskoj. Znači, to su sve tekovine modernog života koje u principu omogućavaju sve ovo što se nama događa. I nikome ne misli da treba zaustaviti razvoj i što god starije generacije misle o ovakvom druženju na globalnoj razini, to je činjenica i svijet će ići dalje, a naše je da odgovorimo u principu na te izazove, a ne da zaustavljamo razvoj. Znači, u konačnici, kad pogledate sad i ovaj naš sastanak, ovo je slika s nekog drugoga, da je prije 15 godina da sam izjavio da ću držati predavanje iz sobe i da će me se slušati od Visa, Splita, Imotskoga, vjerojatno me smjestili u neku instituciju. Znači, u principu, definitivno svijet se mijenja i mi moramo se tome prilagođavati, moramo odgovoriti na to, a upravo to koncept jednog zdravlja koji sada svi promoviraju, implementiraju i je odgovor kroz zajednički rad stručnjaka iz različitih područja, jer stvari nisu jednoznačne, na lokalnoj, nacionalnoj i globalnoj razini, zato jer mikroorganizam ne zna gdje je Schengen, gdje nije, znači mi ne možemo tu se zatvarati u nekakve mikrozajednice, moramo raditi zajedno ukoliko želimo očuvati zdravlje životinja, okoliša i naravno prije svega kao najvrijednije ljudi. To je odgovor na izazove modernog doba i to je taj pojam koji sve češće čujete, sve češće ćete čuti, jer jednostavno bez toga nećemo preživjeti kao populacija. Znači, što znači suradnja stručnjaka iz različitih područja? Daću vam primjer kroz veterinu koja mi je naravno najbliža i kakve veze ima sad zdravlje životinja i istraživanja u životinja sa izravnim zdravljem. Znači, veterinarska medicina kao takva korijene vuče od davnina, formalno je ustrojena prije nekakvih 262-3 godine osnivanjem u Lyonu prvog fakulteta koji je osnovan
ponovo iz razloga nadzora zaraznih bolesti, tad se radilo o goveđoj kugi koja je harala po Europi. Mi smo u Hrvatskoj osnovali veterinarski fakultet 1919. godine, znači slavimo 104 godine i ono što uvijek s ponosom kažem, naš fakultet je akreditiran na svjetskoj razini, znači diplome su priznate u cijelom svijetu, što je rezultiralo i sa studijem na engleskom jeziku, tako da izuzev naših Hrvata koji studiraju tu, imamo preko 200 studenata iz svih dijelova svijeta koji evo također stiču znanja na našem fakultetu, tako da s te strane smo stvarno ponosni na tu globalno širenje znanja i doprinos društvu. Što obuhvaća veterinarska djelatnost? Ono što je sigurno svima jasno je da liječimo životinje. Međutim, mi nismo liječnici samo životinja, to je važan dio našeg posla, ali ne jedini, nego ono što isto tako svako od vas koji je jutros nešto doručkovao u principu je bio posredno vezan uz veterinarsku struku, jer osiguravamo i proizvodnju i kontroliramo hranu. Osiguravamo proizvodnju na način da su životinje zdrave, a da se ne događaju ovakve stvari kao što je to bilo sada po Slavoniji, odnosno da ih umanjimo maksimalno, ali osiguravamo i zdravlje ljudi kontrolirajući zdravstvenu ispravnost hrane od same farmi, zdravlja životinja, do znači kontrole na klaonicama, do kontrole proizvoda, mlijeka, svega, znači sve što jutro ste stavili na stol, a podrijetlom od životinja, prošlo je veterinarsku kontrolu. To je ono što isto radimo, što možda nije dovoljno prepoznato. S aspekta ovog izravnog čuvanja zdravlja ljudi, znači u principu radimo na praćenju i suzbijanju zaraznih bolesti kako životinja, tako i ovih zoonoza, znači bolesti zajednički ljudima i životinjama. Na koji način? Uvijek našim studentima objašnjavamo da za pojavu zarazne bolesti je potrebno zatvoriti lanac koji sačinjava mikroorganizam, koji se negdje nalazi, dakle neki izvor infekcije, pa se proširi na neki način do domaćina, to bi bio način širenja na ulazna vrata i onda da bi nastala zarazna bolest. Veterinarska struka, kad govorimo o bolestima ljudi, u principu utječe na uklanjanje izvora infekcije i načina širenja infekcije. Možda najbolji primjer je ono što smo radili godinama sa bjesnoćom, spominjao sam je već kao jednu od bolesti s kojima se čovječanstvo de facto oduvijek bori, znači i bolest koja u Hrvatskoj u ovom trenutku ne predstavlja problem, ali važno je osvijestiti, kad govorimo o toj globalizaciji, važno je osvijestiti da nažalost svakih 9 minuta umire jedan čovjek od bjesnoće, da nažalost 99% njih je zaraženo ugrizom pasa, a da u principu samo redovitim cijepljenjem se to dogodilo ne bi. Sad tu govorimo koliko u stvari imamo raslojavanje, nešto što je kod nas riješeno, koliko uzima života i koliko je potrebno zajednički raditi da bi se globalno riješio nekakav problem. Mi smo tu bili uspješni kao država, kao struka i znači zahvaljujući cijepljenju pasa smo značajno smanjili broj oboljelih ljudi, odnosno isključili ga, a ono što je bio problem da je bolest bila prisutna u okolišu, odnosno u divljih kanida, u lisica, i to je sad taj multidisciplinarni pristup da bi je do kraja suzbili. Šta nam je trebalo? Trebali smo bacati te mamce s vakcinama po šumama, zato su nam trebali zrakoplovi, zato nam je trebao neko izračunati koliko ih treba, zato je trebalo u konačnici to financirati i cijeli sustav je bio pokrenut i godinama je provođena ta vakcinacija da bi 2021. konačno i uspjeli postati država slobodna od bjesnoće nakon 100 godina borbe protiv nje. Znači, zajedničkim radom veterinara, liječnika, biologa, pilota u konačnici, svih uspjeli smo napraviti. To je upravo primjer djelovanja na izvore i načine širenja infekcije u kontekstu jednog zdravlja za te poznate bolesti. Dodatni izazov se postavlja za ove nove, jer uvijek vam je lakše boriti se protiv nečega što znate da ima, nego naći da li je javilo se nešto novo i reagirati tada. Znači, te nove zoonoze, ovih najmanje 5 novih svake godine koje se pojavljuju, za njih je potrebno uspostaviti sustav nadzora i postavlja se pitanje kako to, odnosno kako odgovoriti na ključno pitanje što možemo napraviti da ne bi opet imali neku situaciju covida, pojave bolesti koja će nam zaustaviti, promijeniti cijeli život, koja je obilježila generacije koje su izgubile u principu onu normalnu socijalizaciju i sve ostalo, da ne govori o gospodarskim posljedicama. Kako tu možemo djelovati? Kao što je prije par stoljeća rekao Francis Bacon,
znanje je moć, a u ovom kontekstu bi rekao pravovremeni podaci uz znanje definitivno su moć da se zaštitimo od ovako nečega. Sad, koji su to podaci? Da bi uspjeli reagirati na takvo nešto u nekakvom, da imamo čarobnu kuglu, pitali bi je par pitanja i nekakve idealne stvari bi htjeli saznati, a to je da li ima ili nema nekakvog mikroorganizma i koliko ga ima, na kojoj razini, na kojem otprilike području, pa ako možemo i odgovoriti na pitanje kada bi se on mogao pojaviti i izazvati bolesti u ljudi, onda bi bili zadovoljni, onda bi sigurno mogli reagirati i prevenirati nešto ovako. Upravo kroz ovaj koncept suradnje stručnjaka mi koristimo znanja iz različitih disciplina da bi odgovorili na ova pitanja. Recimo u suživotu čovjeka i životinje, ako govorimo o tim bolestima koje se prenose insektima, komarcima ili krpeljima, ne zna komarac što je čovjek, što je konj, što je mačka, znači on u principu ako nosi nekog uzročnika može zaraziti i jedne i druge i mi u principu prateći infekciju životinja možemo procjenjivati rizik za ljude. To je jako važno. Možemo na način da ustanovimo da li je došlo do eventualno uginuća životinje ili ono što obično radimo da pretraživanjem krvi dokazom specifičnih protutijela u principu znamo da na određenom području je moguće su infekcije od takvih bolesti. Za to koristimo životinje različite, takozvane sentinel životinje, koje su izložene i dokazom njihovih infekcija u principu mi znamo da je to područje rizično i za ljude, za bilo kojeg uzročnika i to je ponovo velivan taj pristup jednog zdravlja, odnosno suradnje, razmjene informacija u svrhu zaštite zdravlja ljudi. Koje životinje koristimo? Bilo koje, odnosno one koje su primljive za tu bolest, ali uz preduvjete da su u bliskom suživotu s ljudima, da je jasno koja je kad dobijete pozitivan nalaz da znate gdje se kretala, gdje su moguće ti zaraženi komarci primjerice, da se može jednostavno od njih uzeti krv kao uzorak, odnosno kojih je dovoljno da možete prikupiti dosta podataka, znači to se svodi na domaće životinje i to je ono što mi radimo u sustavu javnog zdravstva, de facto prikupljamo informacije o rizicima za ljude na određenom području. Kako to izgleda na primjeru? Možda ste čuli, jer svake godine kroz ljeto se pojavljuje bolest zapadnog Nila, posljednjih nekih 10-12 godina. To je jedan virus ptica kojeg prenose komarci, ali problem nastaje jer povremeno se može prenijeti i na čovjeka i na ljude. Nažalost, može doći i do teških oboljenja, pa i smrtnih ishoda u ljudi. Znači, zbog toga je bilo izuzetno važno prepoznati uopće da li se pojavljuju u početku, a kasnije i pratiti koliko ga i gdje ima. Prije nego su uopće zabilježeni slučajevi u ljudi, mi smo počeli s nadzorom životinja i vidite na ovoj karti, prvi rezultati su pokazali da je istočna Hrvatska, tada i Istra, da su to nekakva područja gdje je prisutan virus i gdje postoji određeni rizik. Nastavilo se praćenje kroz godine, da bi sljedeće godine onda zaključili da se Istra prestaje biti rizična, međutim istočna Hrvatska postaje sve više, što se nastavilo i u 2012. godini. Mi smo znači de facto 3 godine znali da imamo virus na tom području, da se može prenijeti na ljude i pripremali zdravstveni sustav na ono što se i dogodilo. A dogodilo se da je te godine po prvi put u Hrvatskoj zabilježena bolest koje nikad prije nije bilo, koja je pojavljivala se negdje daleko, ali po ovim znakovima znali smo preko životinja da je to moguće. I onda, nažalost, su tad pojavila se prva oboljenja ljudi upravo u istočnoj Hrvatskoj i upravo po onom znanstveno dokazanom principu nekoliko tjedana nakon dokaza infekcija životinja. Znači, znali smo gdje, znali smo otprilike i kada i pripremio se zdravstveni sustav da reagira na takvu pojavu bolesti i to je ono najvrijednije s čim može rezultirati taj pristup jednog zdravlja kroz suradnju stručnjaka iz različitih disciplina. Ovaj sustav smo nastavljali dalje pratiti i onda prepoznali 2017. kao godinu kad ponovo dolazi do porasta virusne aktivnosti na otprilike istim prostorima, ali tad i na prostoru Zagreba, što je u sljedećoj godini potvrđeno ponovo većim brojem oboljenja ljudi gdje na tim prostorima istim, znači imamo prostornu povezanost, kada iza potvrđenih infekcija u životinja koje su bile i nekoliko mjeseci prije potvrde u ljudi, znači imali smo vremensku, prostornu povezanost i pripremu sustava, tako da je ta godina završila, reći ću samo, zato jer su druge države prošle gore sa 60 oboljelih,
od kojih, nažalost, dio bio je sa smrtnim ishodom, ali zamislite da ne ide, ne radi se po tom pristupu kakav bi tad tek bio rezultat. Znači, govorimo o izravnoj zaštiti zdravlja ljudi i o tome da mi možemo usmjeriti protuepidemijske mjere na osnovu ovoga, što je još važnije na način da određujući određene tipove protutijela u konja znamo da li je inficiran i čak znamo da li je sada nedavno inficiran, a zato je važno jer su komarci zaraženi, imaju mali radijus kretanja i u principu onda ako ih uklonimo možemo smanjiti rizik za ljude. Znači, hipotetski, da tu postoji neka životinja koju nadziremo kod mog Modrog jezera i kad bi dokazao da ima jedan tip protutijela, znao bi da ovo ljeto ili prošlo je bio inficiran i da u krugu nekakvih 200-tinjak metara se nalaze zaraženi komarci, jer otprilike toliki im je radijus kretanja. Ako bi dokazao ovaj drugi tip protutijela, znao bi da se to događa sada i da moram odmah reagirati. U suradnji sa kolegama liječnicima proveli bi dezinsekciju protuepidemijsku, uklonili takve komarce i u principu i dalje se mogli diviti ljepotama Modrog jezera s vidjelice bez ikakvog rizika. Znači, jedan vrlo jednostavan pristup koji zajedničkim radom štiti doslovce živote ljudi. To je ono što radimo. Kroz taj sustav smo ustanovili prije pojave bolesti u ljudi, u životinja i u sutu virusne infekcije, odredili rizična područja za krpelj encefalitis koristivši različite životinje, znači sve u svemu implementirali ovo što nas čeka u još većem opsegu u budućnosti ukoliko želimo odgovoriti na te emergentne zarazne bolesti. Kakve? Poput COVID-a, recimo, koji nam je obilježio život i vrlo kratko ću pokušati nešto približiti učenicima. Teorije urote i zavjere protiv znanosti. 2009. godine su bila poznata 22 vrste koronavirusa, 2020. 46. Znači, govorimo o uzročnicima koji su u porastu, koji svi imaju izvorište u šišmišima i pticama, pa se prilagođavaju, prelaze na druge životinje, a vidjeli smo, nažalost, i na ljude, zbog svojih mutacija ili rekombinacija koje im onda omoguće da nastanu ti novi virusi koji su patogeniji, koji mogu ići na nove domaćine, koji mogu izazvati sve ono što je COVID izazvao. Od kad se to događa? Od uvijek. Znači, vjerojatno i u vrijeme mamuta je bilo koronavirusa i to nije ništa novo i nije potreban nikakav laboratorij ili nekakva zavjera da bi se to dogodilo. To je, nažalost, činjenica. U veterini 31. su prvi koronavirusi opisani, s njima se borilo u humanoj medicini 69. godine, znači puno prije čak nego sam se i ja rodio, i zna se da se javljaju različitih vrsta. Kad govorimo o humanim koronavirusima, onda ih ima 7 i sad pazite obrazac. Prvi izdvojen iz šišmiša preko alpake prešao na ljude, trajno prisutan. Drugi, glodavci preko goveda, trajno prisutan. I onda treći 2002. godine od šišmiša preko cibetke u Kini se prenosi i u principu je on vrlo sličan ovom covidu, čak još opasniji bio, ali je ograničeno pojavljivanje na Kinu, taj dio se riješio i tome nije pridavana veliki značaj, jer se lokalno pojavio, nije se globalno širio. Znači, iste slike kakve smo imali prije 2-3 godine. Iza toga slijede još 2 po istom principu i onda dolazimo opet do potvrde dalje. Ono što je važno, 2007. već znanstvena zajednica upozorava na opasnost, upozorava gdje će se pojaviti, na koji način će se pojaviti, ali znanstvenu zajednicu najčešće niko ne sluša, nego i dalje se lakše primaju neke druge teorije. Nažalost se to potvrdilo 2012. Bliski istok, a onda i kroz, ovo je bilo na Bliskom istoku 2012. a onda i kroz ovaj naš COVID. Ubrzavam malo jer vidim da smo kratki s vremenom, znači pojavljuje se upravo tamo gdje se očekivalo, na način koji se očekivalo, samo što je teško s tim informacijama doći do javnosti. I pojavit će se ponovo, a ja se nadam, kako kažu, prvi put tvoja sramota, drugi put moja sramota, mi smo 3 sramote već prošli, kad dođe 4. nadam se da se opet nećemo čuditi, jer to je nešto što se događa i događat će se i ima li uopće načina za predvidjeti, za osigurati, vidjeli ste, možemo to kontrolirati zajedničkim radom i povjerenjem. Znači, zaključno,
Ovakve stvari će se događati i dalje, bit će novih izazova u javnom zdravstvu, ali kroz pristup tog jednog zdravlja sa suradnjom stručnjaka na globalnoj razini iz različitih struka možemo odgovoriti na to, a obrazovni sustav, upravo i ovakvo predavanje je ključno u tom svemu, jer nove generacije moraju imati povjerenje u znanost, povjerenje u instituciju da bi mogli reagirati svi zajedno. Znači, ovo treba biti satira, a ne treba biti stvarnost. Niko ne sabotira ni hrvatski narod, ni nikakav drugi, nego u principu odgovornost je obrazovnog sustava individualna svih nas. Živimo u doba mobitela. Jednak broj klikova nas dijeli od teorije zavjere i od znanstvenih činjenica. Za teoriju zavjere trebate anonimnog čovjeka i kompjutor, za znanstvene činjenice puno učenja i krvavog rada i zato je ovo možda s lijeve strane privlačnije, ali jedino ono što je stvarno je ovo u principu s desne strane i to je ono što naše gimnazijalce i nove generacije moramo osvijestiti kako bi se mogli suočiti s tim novim izazovima, a tu je neprocjenjivo doista znanje, učenje, proći kroz sustav, vjerovati sustavu, jer kad je najteže, onda u principu sve pada u vodu, a ostaje vam samo pomoć struke, a takvih situacija će biti, a ta odgovornost će biti i sadašnjih učenika, budućih stručnjaka u ovom istom području. Evo, hvala vam na pozornosti. Hvala vam, profesor. Imamo manje od minute. Ja bih molila, ako imate kakva pitanja, odmah ih postavite. Ako ne, onda ću vas pozdraviti ili možete napisati, evo, zahvaljujem se na predavanju. Profesore, evo, u svakoj sekundi će prekinuti. Ako učenici budu imali pitanja, imamo mi grupe, ja vam proslijedim, iskomunicirat ćemo. Može na mail mi mogu poslati bilo koje pitanje.